Dobar dan prije svega i lijep pozdrav svima nazočnima. Evo ja ću na početku izraziti zahvalnost gradu Puli i gospodi koja se nam omogućila da u istinu se ovdje osjećamo sjajno, da imamo fenomenalne uvjete za rad. Mi smo Pulu odabrali zbog ovog predivnog bazena koji se tu trenutno nalazi, zbog toga što imamo Italiju, protivnika koji nam je optimalan protivnik u ovoj fazi priprema, i sama ta blizina Italije i Istre, odnosno grada Pule, je uvjetovala to da budemo tu. Odradili smo po mom sudu odlične pripreme, od kojih je i odigrana već jedna ta prijateljska utakmica u Trstu protiv Italije, i sutra nas očekuje taj drugi ogled protiv Italije ovdje u Puli. Naravno da rezultat same te utakmice nije primaran, nije važan na način da je nešto presudan, međutim nama itekako će dobro doći da provjerimo još jednom u kojoj smo fazi trenutno. Ja vjerujem da smo odradili sve što smo u ovom kratkom periodu mogli odraditi, i po završetku te utakmice sutra igrači će dobiti 2 dana slobodnog vremena, i potom već 17. se okupljamo u Zagrebu, a 18. nakon jutarnjeg treninga idemo za Mađarsku, i ja vjerujem da ćemo spremni dočekati početak svjetskog prvenstva, odnosno prvu utakmicu protiv aktualnih olimpijskih viceprvaka reprezentacije Grčke 21.6. 13 igrača koji će predstavljati vaterpolsku reprezentaciju Hrvatske na sljedećem svjetskom prvenstvu su vratari Marko Obijač i Toni Popadić, centri Josip Vrlić i Ivan Krapić, te vanjski igrači i bekovi Luka Bukić, Loren Fatović, Ante Vukičević, Konstantin Harkov, Franko Lazić, Jerko Marinić-Kragić, Rino Burić, Marko Žuvela i Andrija Bašić. To je 13 igrača koji će biti na svjetskom prvenstvu, i znate sami da po protokolu FINE imamo obavezu prijaviti još 2 igrača rezerve u slučaju pozitivnih COVID rezultata. Ta 2 igrača će biti Lovro Paparić i Ivan Domagojzović. Iskoristit ću naravno priliku odmah i da kažem da je to još jedan u nizu apsurda koji nažalost evo se dešava i u našem sportu. I odmah naravno postaviti pitanje što će biti ako ih bude 6 pozitivnih. Ja? No, tako je kako je. To su znači 13 igrača koji putuju, i ovo su 2 rezerve koje će biti u slučaju pozitivnih, ne daj Bože, COVID rezultata. Pozdrav svima. Pa evo, na ovo pitanje gdje smo najbolji, gdje smo najlošiji, to nije toliko ni bitno. Bitno je da se držimo svi skupa, da imamo to zajedništvo, da imamo tu kemiju i atmosferu koja nije od jučer, koja je stvarana tu zadnjih i više od 10 godina. Tako da mi na to prvenstvo idemo apsolutno spremni, kao što je rekao izbornik, i cijeli je fokus, naš trenutni fokus je na toj prvoj utakmici protiv Grčke, jer znamo protiv koga igramo i šta nam ta utakmica nosi. A poslije te utakmice ćemo onda razmišljati o idućima, i smatram da to je ispravan put, da idemo utakmicu po utakmicu, i da je naš, kao što sam rekao, da se koncentriramo na to, na tu prvu utakmicu koja je sada već dosta blizu. Pa tako je, kao što je izbornik rekao, Grčka je aktualni prvak na olimpijskim igrama. Jedna sjajna reprezentacija koja je doživjela minimalne promjene u odnosu na Tokio, za razliku od nas koji smo dosta izmijenjeni, ako se ne varam, samo nas 5-6 sa zadnjih olimpijskih igara, ali mislim da to može biti jedna određena prednost, možemo biti nepoznanica za druge ekipe, i mislim da ima tu puno novih mladih momaka koji su kroz klubove već pokazali jednu vrlo, vrlo visoku kvalitetu. I eto, svi jedva čekamo da počne ta prva utakmica, vjerujem ukoliko budemo pravi da možemo zadati dosta problema jednoj takvoj reprezentaciji kao što je Grčka.